Hvala lijepa, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam, hrvatske novinare, ali isto tako i dopisnike medija iz raznih država članica i van Europske unije, sela koji su ovih dana s nama u Hrvatskoj, naravno da smo već imali vrlo sadržajan i koristan dijalog. Želim na početku pozdraviti moj prijatelja Charlesa Michela, predsjednika Europskog vijeća, zaželjem mu puno uspjeha u radu na ovoj odgovornoj dužnosti za koju je dobio konsenzualnu potporu svih šefova država i vlada krajem lipnja, odnosno početkom srpnja, te mu zahvaliti što je posjetio Hrvatsku odmah na početku naših 6 mjeseci predsjedanja vijeća Europske unije. First of all, I would like to thank you, Prime Minister, here at Liège, because that's very important, I think, to have this meeting, and I would like to congratulate you and your country on the first European presidency. It's a very important moment for your country. It's also a very important moment for the European Union. And I am optimistic, because I know, I am sure, it's possible to develop a very strong, a very close cooperation in order to face together the difficult challenges we have to face.